pjesmi nijedan međuljudski odnos nije vrijedan. Eto, baš da čujemo zašto. Pa zato što se ljudi otimaju, vrijeđaju i ubijaju. I stvarno ne znam zašto će ovako glupa pjesma sa ovako glupim odlomkom u čitanci. Stvarno, nastavniče, ko bira ovakve debilne pjesme u čitanke? E sad je dosta, jesi li ti DRSI, šta? Šta je to DRSI? To je doktor nauka. Tu je čitanku pročitao doktor nauka. Ako je doktor nauka rekao da je čitanka u redu, ko si ti da kažeš da je pjesma debilna? Pa ima li on neki tal od toga? Šta je vama dvojice smiješno? Pa više da je metak pogodio tad je uzicu. I? Pa i, pa muškarci nemaju sise. Imaju peder. Peder je dobio se traži. Slušajte, na času bosanskog jezika nećemo koristiti vulgarnosti. A nas. Ona je izašla u Beogradu 2012. poslije u Sarajevu 2015. a 2019. smo snimili seriju na osnovu nekoliko priča iz te knjige Škola Krečina. Konkretno serija sadrži 30 pričica sa 30 primjera iz tih čitanki, po 10 iz srpskog, hrvatskog i bošnjačkog razreda. Situacije i učenici su fiktivni likovi, ali su primjeri o kojima se govori stvarni. Ali ga toliko ne razumijem, jer nisam njegov čovjek. S obzirom na iskustvo koje sam ja doživljavala tokom svoje srednje i osnovne škole, a pogotovo srednje, mislim da ovo mi je bilo jako zanimljivo rad. Najljepša bošnjačka i bosansko-hercegovačka balada nije sapunica. Kad beba dolazi na svjetlo dana, prolazi kroz tunel koji ima oblik vagine. Tunel života u ovoj pjesmi ne znači vaginu, nego jamu. Ovo nije sad povijesti, ovo je sad književnosti. Zašto su onda pitanja u čitanci, pitanja iz povijesti, a ne iz književnosti? Ideja je da se skrene pažnja na loše udžbenike i na sadržaje, prikrivene ideološke sadržaje udžbenicima koji pokazuju da obrazovanje u cjelini ne služi dobrobiti djece, nego interesima stranaka koje vladaju u Bosni i Hercegovini. Želja mi je da dođe do reforme obrazovanja, stvarno jest, jer ovo je užasno što se dešava kod nas i kako djeca izlaze poslije škola, neškolovana, neobrazovana, to je, želja mi je da dođe do promjene. Ja stvarno nadam da ćemo mi pokrenuti ovim te promjene. Nebo nema bez gromad smije, kare oči od